Sigurno ste se susreli s problemom presporog računala. A zamislite sada s kojim se izazovima susreću znanstvenici koji žele prognozirati vrijeme, otkrivati lijekove za nove bolesti, proučavati elementarne čestice, simulirati potrese ili poduzetnici koji razvijaju najnaprednije automobile ili umjetnu inteligenciju za obradu velikih količina podataka. Tu nastupa HPC ili računarstvo visokih performansi. HPC je mogućnost obrade podataka i izvođenja kompleksnih algoritama velikom brzinom, korištenjem najnaprednijih računalnih sustava. Takvo računalo može izvoditi i do milijardi operacija u jednoj sekundi. To je izvedivo korištenjem naprednih i kompleksnih sustava u kojima se pojedinačna računala, serveri, to jest radni čvorovi, povezuju super brzim mrežama u klastere, odnosno super računala. U klastere se povezuju visoko specijalizirana računala prilagođena za istovremeno odrađivanje velikog broja zadataka, što omogućuje velike brzine izvođenja. Svaki problem koji se želi riješiti koristeći HPC potrebno je podijeliti na manje, omogućavajući paralelno izvođenje zadataka i na taj način ubrzati njegovo rješavanje. Možda da usporedimo super računalo s čovjekom. Za operaciju koju to računalo odradi u samo jednoj sekundi, čovjeku bi bilo potrebno više od 31 milijarde godina, što je dvostruka starost čitavog svemira. HPC znanstvenicima omogućava impresivne napretke. Meteorolozi mogu izrađivati kompleksnije i preciznije prognostičke modele, ali i lakše predviđati opasne vremenske pojave. Biokemičarima omogućava naprednija istraživanja i pronalazak novih lijekova, omogućavajući im brže modeliranje velikih molekula uz pomoć svoje iznimne računalne sposobnosti. S druge strane, pristup ovakvim velikim resursima od iznimne je važnosti za tvrtke i startupe, jer im omogućava simuliranje i testiranje njihovih dizajna bez potrebe za izradom prototipa i čime smanjuju vrijeme i sredstva potrebna za izradu konačnog proizvoda.